Zagrebačka filharmonija od uvijek je pojam izvrsnosti u glazbi. Zna se da tamo audicije prolaze samo najbolji i svirat s takim orkestrom je, ne znam, evo, čudo i što se kaže, ono, za mene stvarno, evo, ja se štipam se da vidim jel to je. I pogotovo ono što za mene naravno uvijek emotivno, svaki koncert u Slavonskom Brodu pred domaćom publikom. Bez obzira na američku turneju i brojne angažmane, Brođanin Filip Novosel zajedno s Tihomirom Hojsakom sada već redovito, barem jednom na godinu, dolazi zasvirati pred domaćom publikom. Sa Filipom već 3 godine putujemo po cijelom svijetu, ali doći u moje rodno selo ili grad, u njegov rodni grad Brod, mislim da je stvarno dobro. Mislim, to je takva toplina. Ovdje smo toliko prihvaćeni, vidim, šećem po ulici, ljudi me poznaju. Stvarno se osjećam jako dobro ovdje. Mogao bi ovdje živjeti čak. Suradnja sa Zagrebačkom filharmonijom započela je prije 2 godine i do sada rezultirala albumom Strings Only, izvrsnim glazbenim putovanjem i nezaboravnim obradama. Ta ideja s orkestrom je i potekla od Filipa i mene u jednom razgovoru kad smo se vraćali s posla u autu, jer sam naime ja čuo njihov album koji su snimili i onda sam im predložio da aranžiraju te skladbe koje su sjajne, autorski stvarno sjajne i stvarno su pravo osvježenje na našoj sceni, da ih aranžiraju za gudački ansambl i da jednostavno dobiju, sa gudačima je to naravno dobilo jednu drugu dimenziju. Imamo zapravo čast ovaj put izvoditi živuće autore, što je vrlo rijetko kad je u pitanju klasična glazba, ali ovo zapravo i nije do kraja klasična glazba, to je nekakav, ajmo reći, spoj sjajnih autorskih stvari koji su jedan sjajan miks, pritom nisu kič, ali su fantastičan miks klasike, etna, world music, relaxa i tako, džeza, naravno, oni su džezisti po vokaciji, tako da svi ti, ajmo reći, vrlo interesantni elementi su tu. Pred brodskom publikom Hojsak i Novosel zajedno s gudačima priredili su ponovno glazbeni spektakl. A za to su najviše zaslužne autorske skladbe koje Hojsak i Novosel rade već godinama. Za sav trud i rad nakon niza nominacija konačno je ove godine stigao i Porin, i to za skladbu Divlji cvit, za koju su dobili Porina za najbolju instrumentalnu izvedbu. A obrada Džibonijevih skladbi rezultirala je albumom Perle i suradnjom doista samo s najboljima u Hrvatskoj, no i regiji. Moram napomenuti da je Džiboni jako pažljivo kod svoje glazbe i ne daje baš svakom da se poigra s njime. Evo, zadnji put prije nas je dobio priliku Matija Dedić, to je bilo 2005. ako se ne varam, i evo tek 2018. mi smo dobili pravo da se tu malo upetljamo u sve to i on je čak, evo, nama strašno puno nam je pomogao oko toga i gostovao čak na 2 pjesme, što je ovoga za nas zaista, evo, velika čast. Osim toga, tu su na albumu još i Vlatko Stefanovski, hrvatska čelistica Monika Leskovar, Ismail Umanovski, jedan fenomenalan klarinetist iz New Yorka, zatim Miroslav Tadić, Elvis Stanić i Damir Urban, tako da zaista ima se šta čuti. Imalo se što čuti i na koncertu kojega ne bi bilo bez organizatorica, članica Lions kluba Brođanka. Svakog svibnja, sad već 5. godinu za redom, od Maksima Mrvice preko Gorana Karana, 4 tenora. Ove godine, znači, imamo izvrstan koncert Filharmonija, možda čak prvi puta u Slavonskom Brodu, doduše gudački dio samo, ali jedna glazbena poslastica. A sva sredstva od koncerta Lionsice su ovoga puta namijenile Županijskoj udruzi slijepih i slabovidnih osoba.